Ovo je dječja javna kuhinja u Lukavcu. Ja sam potpredsjednica ove dječje javne kuhinje. Rad dječje javne kuhinje je krenuo prije 2 godine. Znači, već 2 godine dijelimo obroke. Sada naših korisnika broj je 276. Međutim, taj broj se vjerovatno će povećavati, ali nismo mi u mogućnosti da primamo više i da dijelimo te hrane. Što se tiče rada dječje javne kuhinje, najviše nam pomažu dobri ljudi. Državne institucije su zakazale, znači ne pomažu nam ništa, samo uz pomoć dobrih ljudi, naših volontera i nas opstaje i radi ova dječja javna kuhinja. Evo, danas možemo da se pohvalimo i da se zahvalimo u moje ime i u ime naših korisnika na jednoj lijepoj, velikoj donaciji koje su donirale danas žene iz Tuzle. To je nova ženska inicijativa Tuzla. Ovo je druga donacija koju one rade za ovo naše udruženje i za ovu dječju javnu kuhinju. Znači, imamo samo riječ hvale. Nadamo se da ćemo i dalje biti, sarađivati i biti slobodni da vam se obratimo ako nam nešto treba. I hvala vam još jednom što ste došli. Još vaše ime? Ja sam Selma Zukić, potpredsjednica udruženja. Hvala.